Želiš znati moju priču? Od uvijek sam bila jako znatiželjna. Pronalaženje odgovora na razna pitanja koja su se motala po mojoj glavi bio mi je glavni interes dok sam radoznalo voljela upoznavati nove ljude i mjesta. Moja strast se pretvorila u zanimanje, a televizija je postala platforma gdje sam svojim gledateljima uspjela približiti i dočarati živote nekih od najzanimljivijih ljudi na svijetu i odvesti ih na ekskluzivna mjesta koja žele poznavati i o kojima žele znati puno više. Što me inspirira? Inspiriraju me zanimljive životne priče, te uspjesi koji vas ne mogu ostaviti ravnodušnim i koji bude u vama poticaj i želju za osobnim uspjehom. Inspiriraju me i realne priče, ljudske sudbine i životni preokreti. Pratite me u novoj avanturi s novim ekskluzivnim intervjuima i otputujte sa mnom na najzanimljivija mjesta na svijetu. Vidimo se u Balkan Cafeu. Adios!